U novom privatizacijskom valu vlada tvrdi da želi smanjiti javni dug i povećati kreditni rejting. Iz privatnog sektora to pozdravljaju, navodeći da je država loš gospodar, dok su sindikati na nogama. Prosvjeduje se zbog Končara. Službeno je počela prodaja dionica Končara, Sunčanog Hvara te hotelskog poduzeća Korčula. Tomislav Boban, predstojnik Državnog ureda za upravljanje državnom imovinom. Mislim da je to jako dobro promišljeno. Odluke su dobre, odluke su nužne u ovom trenutku. Kako dobre i nužne, gdje je analiza, pitaju se u sindikatu metalaca. Traže da se Končar vrati na popis tvrtke i od posebnog interesa i napravi analiza nakon koje bi se razmotrili načini prodaje dionica. Vedran Dragičević. Firme koja zarađuje 170 milijuna godišnje, ima dakle prihod i zaradu i dobit, da se odlučuje prodat za 360 milijuna i izgubiti jednu firmu koja je mogla u budućnosti zapravo puniti taj državni proračun na jedan sasvim solidan i normalan način. Krenuli su prosvjed. Tomislav Boban iz DUDI-a. Pa apsolutno nismo s tim računali. Iskreno mislim da pretjeruju. Niti bi ja osporavao njihovo pravo na prosvjede, ali mislim da ni oni ne mogu osporavati pravo vlasnika da raspolaže svojim vlasničkim udjelom. Državna imovina je narodna, pojašnjava sindikalist Krešimir Sever i traži javnu raspravu što prodati, što ne. Naime, u uvjetima u kojima ova vlada sve i svašta pere javno, u kojima ova vlast svoje prljavo rublje pred nas doista rasprostire, istovremeno se ne može složiti oko najjednostavnijih stvari, ali kad je riječ oko toga da se krene u rasprodaju, to rješava jednom telefonskom sjednicom. Nema mjesta panici, uvjerava Tonči Korunić, voditelj upravljanja imovinom u Interkapitalu. U Končaru, koji je listana, odnosno burzovna firma, ne vidimo isto nekakve značajne promjene generalno privatizacije ovog tipa kada ulaze institucionalni ulagači. Vrlo malo utiču na život u poduzećima. Bilo bi lijepo da ACI i mnoge druge slične firme ostanu u vlasništvu države, ali moramo se sjetiti da je država prezadužena i negativni efekti toga su puno pogubniji od prodaje trgovačkih društava, zaključuje Korunić. Predsjednik uprave PBZ Croatia osiguranja Dubravko Štimac najveći problem hrvatske ekonomije vidi u prevelikom utjecaju države i postavlja pitanje na okruglom stolu Verna je li proizvodnja juha strateška za Hrvatsku. Uglavnom, vlada premijera Oreškovića pokrenula je novi privatizacijski val. Što se tiče prodaje udjela u Croatia osiguranju, prema postojećem zakonu odluku treba donijeti Sabor, a daljnja privatizacija Petrokemije u fazi je visokih razgovora. Za Petrokemiju smo obavljali razgovore sa hrvatskim investitorima i sa jednom austrijskom tvrtkom. Zaključio je Boban. Za Medije Servis, Ines Cvitanović.